Dobrodošli u naš novi video. Novi, da. Danas će Gordana... Evo, danas govorimo o jednom posebnom nešto. Fenomenu koji se inače događa na blagdan, sam blagdan Svetog Lovre i zato se zove taj fenomen suze Svetog Lovre. A sad ćete, to je u stvari riječ o jednoj posebnoj vrsti meteorske kiše koja se u to vrijeme zbiva. Perzeidi, suze Svetog Lovre, kiša meteora, meteorski pljusak, ljetne zvijezde padalice. Sve su ovo nazivi za Perzeide, meteore, koji se doimaju kao da padaju s neba tijekom sredine ljeta svake godine. Oni se pojavljuju svake godine redovito između 17. srpnja i 24. kolovoza. Vrhunac imaju sredinom kolovoza kad ih nazivamo suze Svetog Lovre. Kada očekujemo suze Svetog Lovre 2022. U svome najsjajnijem svjetlu Perzeidi će se pojaviti u noći s 12. na 13. kolovoza 2022. A bit će mnogobrojni u noćima 11., 12. i 13. kolovoza. Meteorsku kišu najbolje je promatrati u rano jutro, netom prije svitanja. Nažalost, ove godine meteorska kiša se poklapa s punim mjesecom, pa će svjetlost biti jaka, te će zvijezde padalice biti manje uočljive zbog jake mjesečeve svjetlosti. Nažalost, jaka mjesečeva svjetlost utjecat će na vidljivost meteorske kiše kod nas, popularno nazvane suze Svetog Lovre. Zbog toga bi bilo pametno gledati ih i tjedan prije i tjedan poslije, iako pun mjesec daje zaista posebnu čar ovom događaju, a ispod ćete pronaći trik kako bolje vidjeti meteorsku kišu u uvjetima punog mjeseca. Kako promatrati meteorsku kišu? Sve što trebate je pronaći otvoreno nebo, bez svjetlosnog zagađenja. Očekujte puno meteora koje će proći nebom, ostavljajući dojam zvijezda padalica. U jednom trenutku će se pojaviti, a zatim proći dijelom neba, te će se doimati kao da zvijezda pada s neba. Ukoliko neki meteor prođe zemljinu atmosferu i slučajno završi na zemljinoj površini, naziva se meteorit. Koliko meteora možete vidjeti tijekom meteorske kiše u kolovozu? Ukoliko bude vedra noć, a nebo tamno, bez mjesečeve svjetlosti, kao što se očekuje ove godine, možete vidjeti i do 100 meteora tijekom sat vremena. Ali nemojte očekivati kako ćete bilo da pogledate u nebo vidjeti meteore. Meteorska kiša dolazi u naletima, zbog čega se nerijetko naziva i meteorski pljusak. Pa uzmite bar sat vremena minimalnih za promatranje meteorske kiše. U nekoliko minuta možda ćete vidjeti 100 meteora. Meteore ćete možda moći vidjeti 10 minuta, a zatim nećete sljedeći 50 minuta. Također uzmite u obzir da vašim očima treba bar 20 minuta da se priviknu na tamnu noć, pa u prvih 20 minuta doživljaj neće biti potpun. 2022. godine nije savršena suza Svetog Lovre, odnosno Perzeida, pun mjesec. Ne pogoduje promatranju Perzeida, pa će vidljivost biti manja. Zbog toga s promatranjem možete započeti već početkom kolovoza, dok je nebo tamnije, a broj meteora će se postupno povećavati. Meteorska kiša očekuje se u noći 12. na 13. kolovoza. Promatranje možete nastaviti sve do kraja kolovoza, a broj meteora će se postupno smanjivati.
Ako je mjesečina jaka, smjestite se u mjesečevu sjenu za promatranje suza svetog Lovre. Naziv suze svetog Lovre nastao je jer se često meteorska kiša poklapa s blagdanom svetog Lovre, koji se proslavlja na dan njegove smrti 10. kolovoza. Zvijezde padalice opisane su i u pjesmi koje se spominju kao suze ovog sveca, te otuda naziv suze svetog Lovre. Evo, dragi moji, to bi ukratko bilo to o ovom fenomenu. Ako želite dalje nešto više pročitati ili nazovete nekako preko zvizdarnice, neke ako imate u blizini ili nekog ko se bavi time više, pa evo, možete i na internetu možete naći ako želite nešto više saznati. Evo, to bi bilo ako to za ovaj video. Ako vam se svidio ovaj video, vi nas redovno zapratite na našem jako poznatom kanalu Gordana i Dražen Ekopar Ljubav ili nas dodajte na Instagram koji glasi Gordana / i / Dražen ili Ekopar Ljubav. A mi se vidimo.